Tris. Ovih dana komentiramo brojke koje su procijenjene, a to je da će Hrvatska ove godine imati 237.000 stanovnika manje nego prije 10 godina. Rijeka je tu za procijenjenih 14.500 manje, a Gorski kotar je zeleniji nego ikad. Sve je manje ljudi, nažalost, i zato treba okrenuti taj trend. To pokušavaju učiniti u gradu Vrbovskom. Danas ponovno novi ugovori o dodjeli potpora za obnovu stanova i kuća za mlade obitelji. Za koga, kojim novcima i kako, pitamo gradonačelnika Vrbovskog Dražena Mufića. Dobar dan. Dobar dan i vama. Evo, nastavljate sa projektom prizivanja ljudi da se dosele u Vrbovsko. Pa tako, evo ja vam mogu reći da smo mi počeli prije 3 godine sa tim projektom. Projekt je iznimno važan zbog toga što on praktički, osim toga što mi potpore dajemo našim domaćim ljudima da ostanu ovdje, dajemo isto tako za doseljavanje na područje Vrbovskoga. Moram reći da neće to biti dovoljno, iako evo danas potpisujemo 4 ugovora, jedan smo potpisali u svibnju, ukupno će to biti 100.000 kuna, međutim bez potpore države, bez potpore županije i novih mjera koje će naravno omogućiti opstanak na ovim područjima, ovo što grad Vrbovsko izdvaja svoja proračunska sredstva neće biti dovoljno. Kap u moru. Ima li posla u Vrbovskom? Pa gledajte, mi smo imali jednu veliku tvrtku Cedar koja je stala sa radom i ono što bi mi htjeli bi da ovih dana se ne donese odluka o stečaju, nego da se iznađe mogućnost da ta tvrtka ponovno krene sa radom. Vi ste dio poslovnih prostora koji su ostali nažalost prazni u Vrbovskom otkupili i namjerili preurediti. Mi smo praktički kao grad kupili sve one firme i tvrtke koje su završile u stečaju, koje su prestale sa radom, ali velim, evo polako ide ta obnova, našim sredstvima to vrlo teško radimo, kupili smo sve, dakle objekte bivšeg prometa, bivšeg Sljemena, ali velim, tu ide to relativno polako, nadam se da ćemo kroz vrijeme ipak uspjeti. Uspjeli ste obnoviti kuću Mance? Da, evo tu smo radi se o jednoj staroj kući iz 1874. godine. Mi smo dobili sredstva agencije za plaćanja u poljoprivredi i evo ta kuća će biti jedan iznimni infocentar, jedna odlična turistička ponuda u gradu Vrbovskom. U kojoj ste fazi sad? Pa evo mi smo u fazi tako da bi ta kuća do konca godine trebala biti gotova i u funkciji. Do konca ove godine, to znači negdje za Božić, mala feštica? To znači do negdje prije Božića. Evo. To su lijepe vijesti. Otprilike tako planirate završiti i reciklažno dvorište? Tako, imamo još projekat reciklažnog dvorišta. 3 projekta su praktički koja smo gotovo istovremeno počeli i trebali bi istovremeno se ih završiti. To je kuća Mance, to je reciklažno dvorište i to su jaslice u sklopu dječjeg vrtića Bambi. Koliko djece ima u jaslicama? To u jaslicama još nema. Ovo su prve jaslice koje će biti otvorene iduće godine i taj kapacitet je za jednu jasličku skupinu od 20 djece. A recite mi, sa ovim novim mladim obiteljima, do kuda ste stigli, koliko se ljudi doselilo u Vrbovsko i kako stojite s ljudima? Pa evo, mi smo dali nekoliko ovih većih po 100.000 kuna, dakle poticaja, doselila se jedna obitelj sa 10 djece, to zaista smatram jednim dobrim uspjehom, a sve ovo drugo je nešto manje. Nešto manje, dakle poticaji od 20.000 kuna su isto tako manji, međutim njih dodjeljujemo našim obiteljima ovdje za opstanak na području grada Vrbovskog. Nadamo se da će im puno pomoći. Pa gledajte, ipak je to pomoć za uređenje svojih stambenih prostora, bilo da se radi o stanovima ili obiteljskim kućama. Što se tiče reciklažnog dvorišta koje bi trebalo biti završeno do kraja godine, to znači da ćete selektirati otpad i tako ga slati na Marišćinu. Dakle, gledajte, mi već otpad od 2018. vozimo na Marišćinu, a reciklažno dvorište će biti zapravo u funkciji što većeg odvajanja količine otpada kako bi dobili taj reciklabilni otpad i imali što manje miješanog komunalnog otpada koji ide na Marišćinu i koji naši građani moraju skupo plaćati. Dobar plan. Što se tiče iduće godine, kakav je plan za otpad i za razvoj? Gledajte, cilj je
Mi smo praktički ispunili sve direktive Europske unije i sve zakonske obveze kao grad Vrbovsko, ali je cilj, dakle, što veći udjel odvajanja otpada, što više reciklabilnog otpada odvojiti kako bi nam troškovi bili što manji. Nadamo se da ćete u tome uspjeti. Ono što se očekuje nakon današnjeg poteza po 20.000 kuna za 4 mlade obitelji, da će 4 kuće dobiti novi izgled i energetsku učinkovitost, vjerojatno i te zgrade. Danas dodjeljujete i nagrade za najbolje uređene okućnice, što znači da se ljudi trude da je što ljepše živjeti, a i nama što ljepše doći u Vrbovsko. Pa gledajte, moram vam reći da 20.000 kuna nije neki veliki novac. Međutim, to je znatna pomoć ljudima koji već imaju kuću ili stan, bilo da žive sa svojim roditeljima ili zajedno mlade obitelji. Tako da jedna je to značajna pomoć. Mi sa tim mjerama idemo naravno i dalje, ali ono što sam rekao, želim da se tu uključi i država i županija. Nadamo se da će neko čut i da će biti para za to, jer se isplati. Ljudi nam trebaju i to nam trebaju na ovako lijepim mjestima kao što je Vrbovsko. Hvala vam. A što se tiče, pitali ste me okućnice. Da. Dakle, tu je važno da mi svake godine provodimo natječaj za najljepšu okućnicu, kuću, balkon, prozor uređeni, i to je ono što na neki način potiče ljude i nama mjesto time izgleda puno ljepše. Danas ćemo isto tako dodijeliti takve nagrade, one nisu velike, dakle oni su u poklonu od 1000 i malo manje kuna za sve one koji će, dakle, nabavljati cvijeće u vrtnim centrima. Danas imate sreće i da je lijepi dan, pa će to još ljepše izgledati. Hvala vam lijepa na razgovoru, puno uspjeha svima koji se trude u Vrbovskom, i još ćemo vas pitati za glazbenu želju. Dražen Mufić, gradonačelnik Vrbovskog. Evo, hvala i vama. Ja bi naručio od Olivera Tragu beskraju.